Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novu Zagorsku kroniku. Strojevi, oprema, ljudi, repomaterijal, sve je spremno, istaknuo je župan Željko Kolar na održanoj konferenciji na temu rada zimske službe u sezoni 2020-2021. Pripremljen je izvedbeni plan zimske službe na zagorskim prometnicama koji obuhvaćaju nešto više od 660 km. Zaključak konferencije na temu rada zimske službe na području Krapinsko-zagorske županije je kako su sve službe spremne za zimsku sezonu. Ravnatelj Županijske uprave za ceste Krapinsko-zagorske županije osvrnuo se tako upravo na pripremljeni izvedbeni plan zimske službe. Ono što je važno spomenuti samim izvedbenim programom, dakle obuhvaćeno je 30 mobilnih jedinica i strojeva koji sudjeluju u provedbi samog plana na našim cestama, dakle od klasičnih kamiona do unimaga koji služe za rad na našim brdovitim i zahtjevnim prometnicama, do rovokopača i sličnih oprema. Što se tiče samog potrošnog materijala, dakle za ovaj nadolazeći period, naša uprava sa ugovornim izvođačem radova pripremila je 2500 tona soli i 2500 metara kubnih kamenog materijala i sipine. Za taj naš rad procijenjena je nekakva vrijednost od 5,5 milijuna kuna godišnje, dakle za ovu sezonu. To je bazirano na dosadašnjim potrošnjama u zimskoj službi. Naravno, to je teško predvidjeti, ali ukoliko vremenske prilike budu zahtjevnije i veći broj snježnih dana, onda naravno dolazi do veće potrošnje kamenog materijala i samih resursa, ali naravno i za takav dio naše službe su spremni i sukladno potrebama taj dio će se povećavati. Župan Kolar naglasio je kako je sve spremno, samo se nada da neće biti ekstremnih vremenskih uvjeta. No i za takav slučaj službe su spremne, istaknuo je Zrinko Hržić ispred autocesta Zagreb-Macelj. Strojevi, oprema, ljudi, repromaterijal, sve je spremno i ja se samo mogu nadati da vremenski uvjeti će biti takvi da neće biti ekstremni, da ne stvaraju neke ekstremne probleme koje će prije svega se reflektirati na sigurnost prometa, jel? Ali s obzirom na iskustvo koje ovi ljudi sada iza mene koji stoje imaju, svoje znanje, iskustvo i profesionalnost, ja sam apsolutno uvjeren da problema na području Krapinsko-zagorske županije neće biti. Predviđene količine teško je reći, znači tu jako varira, ovisno od sezone do sezone, ali bitno je reći da mi budžet imamo i za onu najgoru sezonu, znači u našem planu mi uvijek planiramo 20% više posipala od sezone u kojoj smo najviše do sada potrošili, to je bila 2012. 2013. kad je bila ona jaka zima. A s obzirom na znanje, iskustvo i profesionalnost ovih ljudi iza mene, ja sam uvjeren da problema na području Krapinsko-zagorske županije neće biti, završno je zaključio župan Kolar. U Stubičkim Toplicama krenula je realizacija najvećeg ovogodišnjeg projekta na području općine, rekonstrukcije ulice Vladimira Nazora. Radi se o projektu u vrijednosti od 1,5 milijuna kuna. U općini Stubičke Toplice krenulo se sa realizacijom projekta rekonstrukcije ulice Vladimira Nazora. Radi se o najvećem projektu koji će se provesti ove godine na području općine, a uključuje proširenje kolnika, izgradnju nogostupa i postavljanje javne rasvjete, čime će se povećati sigurnost svih sudionika u prometu. Budući da je ova dionica jako prometna što se tiče pješaka i autiju, a vidite sami da ovdje nema nogostupa, jako je usko, a što me nema rasvjete u ovim pogotovo zimskim mjesecima kad je i rano pada noć, nema pogotovo jutarnjim satima, djeca koja ovdje stanuju iza nas u naselju Pihać, jednostavno do vlaka za oni koji idu u srednju školu, putuju vlakom, moraju proći ovuda, jako je nezgodno to i jako nesigurno. Ove godine projekt je prihvaćen od strane Ministarstva unutarnjih poslova, koje će financirati više od 1/3 njegove ukupne vrijednosti. Po treći puta evo ovaj projekt prijavili na natječaj Ministarstva unutarnjih poslova, program nacionalne sigurnosti u prometu. I evo, hvala Bogu, ove godine nam je natječaj prihvaćen. Dobili smo sufinanciranje u visini od 500.000 kuna, tako da moramo ga završiti do kraja godine. Ja se nadam da ćemo uspjeti i da će nam vremenske prilike ići na ruku. Ukupna vrijednost projekta je 1.300.000 kuna, tako da ćemo onih 800.000 kuna ostatka osigurati ili iz
vlastitog proračuna ili ćemo još probati aplicirati na neki od mogućih izvora financiranja. Rok završetka ovog projekta je do kraja ove godine, odnosno do 23. prosinca. Na nadolazećim unutarstranačkim izborima za predsjednika i potpredsjednike županijske organizacije HDZ-a Krapinsko-zagorske županije, kandidat za predsjednika je saborski zastupnik i aktualni predsjednik Žarko Tušek, dok za potpredsjednike kandidaturu predaju Mirko Krznar iz općine Konjšćina, Zoran Gregurović, gradonačelnik Krapine, Zdravko Tušek, državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede i Alen Gerek iz grada Zaboka. Svi kandidati predstavljeni su na održanoj konferenciji za medije u Krapini. U Krapini se održalo predstavljanje kandidata za predsjednika i potpredsjednike županijske organizacije HDZ-a Krapinsko-zagorske županije na nadolazećim unutarstranačkim izborima. Kandidat za predsjednika, saborski zastupnik i aktualni predsjednik Žarko Tušek naglasio je da je svrha njihova politička rada da svojim stranačkim i javnim dužnostima služe svome kraju i ljudima, te da iza njih stoje rezultati i konkretni projekti. Uvjeren sam, uz poštovanje vrijednosti svih ostalih stranačkih kolegica i kolega koji će također biti kandidati za druge dužnosti, da je ovo okosnica Hrvatske demokratske zajednice Krapinsko-zagorske županije, da su ovo ljudi sa iznimnim političkim iskustvom, sa iznimnim životnim iskustvom, sa iznimnim profesionalnim iskustvom koji mogu meni kao predsjedniku aktualnom i ukoliko mi stranka da podršku, a budući da sam eto u ovom ciklusu po prvi puta moram reći jedini kandidat, koji može meni držati leđa, pomoći i zajedno sa mnom graditi u zajedništvu i slozi Hrvatsku demokratsku zajednicu kao stožernu i najjaču političku snagu na području Krapinsko-zagorske županije. Ovdje su danas sa mnom i novo imenovani tajnik županijskog odbora gospodin Mišo Grilec, novo imenovani politički tajnik županijskog odbora gospodin Radovan Hercigonja, načelnik općine Budinšćina. I eto, zahvaljujem i Josipu, kojega ćemo uskoro na stranačkim tijelima predložiti za našeg glasnogovornika, što je danas, iako još uvijek nije službeno na toj funkciji, odlučio moderirati ovom konferencijom za medije. Tušek je istaknuo i kako su Krapinsko-zagorskoj županiji uistinu potrebne određene političke promjene. Realni smo. Nikada nećemo sve ucrnjivati. To nikada nije dobar smjer. Ali mislim da su svi ljudi svjesni da Krapinsko-zagorska županija uistinu treba određene političke promjene. Mislim da su svi ljudi svjesni da u posljednjih 8, 10, 12 godina stagniramo. Da stagniramo u odnosu prema ostalim regijama oko nas. Da imamo nedostatak velikih ozbiljnih investicija, prije svega u industriji. Nakon toga u turizmu. Nemamo niti jedne ozbiljne investicije zadnjih ne znam koliko godina. Nakon toga u poljoprivredi, koja je pogotovo na području Krapinsko-zagorske županije, u vrlo lošem stanju. Volimo se ponositi našim zdravstvenim turizmom, niti tu nemamo nekakvih ozbiljnih rezultata. Mislim da svaka era nosi svoje izazove, da svako vrijeme traži nove koncepte, traži nove ljude. I mislimo da je upravo sada vrijeme da i u Krapinsko-zagorskoj županiji ljudi uistinu shvate da je potrebno stvoriti jednu drugačiju platformu, da je potrebno komunicirati na jedan drugačiji način i da je s jednim drugačijim timom potrebno krenuti prema naprijed. Za kraj, aktualni predsjednik županijskog HDZ-a zaključio je kako Hrvatsko Zagorje zaslužuje jednu novu priliku. Nakon 87 dana opsade, 18.11. prije 29 godina, pao je Vukovar. Diljem Hrvatske u znak sjećanja zapaljene su svijeće i lampaši u čast gradu heroju. Vukovar danas obilježava 29 godina od pada u ruke srpskog agresora nakon najkrvavije bitke Domovinskog rata i tromjesečne opsade u kojoj su poginula 1624 hrvatska branitelja i civila, dok je grad gotovo sravnjen sa zemljom. Nakon Drugog svjetskog rata nijedan veći europski grad nije bio izvrgnut tolikom uništavanju s izravnom materijalnom štetom procijenjenom na 9,5 milijardi kuna, a u pojedinim danima na grad je padalo 11.000 granata, raketa i bombi. Odnos vojne moći sukobljenih strana svoje vrijeme bitke bio neravnopravan. Hrvatske snage u Vukovaru i okolnim naseljima nikad nisu brojile više od 3000 pripadnika, dok je s druge strane grad pod opsadom držalo oko 30.000 vojnika Jugoslavenske narodne armije i srpskih paravojnih snaga. Hrvatska se tako s tugom i ponosom prisjeća najtežih dana od stjecanja neovisnosti i žrtve Vukovara.
U spomen na 18. studenoga 1991. Hrvatski sabor je još 1999. donio odluku o proglašenju Dana sjećanja na žrtvu Vukovara, a ove se prvi puta obilježava kao državni praznik i neradni dan, kako bi se dostojanstveno i primjereno odala počast svim sudionicima obrane Vukovara, grada simbola hrvatske slobode. U Zelenjaku se održalo županijsko obilježavanje Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Predstavnici županije, lokalnih samouprava i udruga proizašlih iz Domovinskog rata položili su vijence i zapalili svijeće kraj spomenika Lijepoj našoj. Obilježavanje Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje Krapinsko-zagorske županije održalo se u Zelenjaku. Ove godine, zbog loše epidemiološke situacije, odgodio se tradicionalni odlazak u Vukovar. Ja sam inače uvijek u svojem govoru ovdje u Zelenjaku, pokraj spomenika Lijepe naše, kad smo odavali počast gradu Vukovaru, kad smo se sjećali i Škabrnje i svih poginulih civila u Domovinskom ratu i svih branitelja u Domovinskom ratu i svih nestalih, poželio sam sretan put svim braniteljima koji su sa području Krapinsko-zagorske županije organizirano kretali za Vukovar i Škabrnju. Ove godine toga neće biti, ali kao što sam i rekao, možda neće biti 100.000 ljudi u Vukovaru, ali sam siguran da će milioni srca kucati za Vukovar. Sva sjećanja, ispunjena emocijom vezana za Vukovar, podijelili su s okupljenima sudionici Domovinskog rata kao i vukovarski branitelji. Glavne uspomene su mi tek kad se sjetim dečki s kojima sam otišao dolje, a kojih danas više nema. Recimo, to mi je najbolnija uspomena. Ba, velim, bili smo dečki 20 i koja godina, bezbrižni, bez ičega i jednostavno preko noći smo postali starci. Nažalost, u nekim stvarima odrasli smo u tih 15-20 dana kad su pale prve žrtve i jednostavno ko da ti neko ukradne mladost, jednostavno nestalo je. Neke stvari su nestale i nepovratne su. Praznik svih nas, ne samo nas koji smo bili tijekom Domovinskog rata, praznik grada heroja, grada koji je pokazao kako se brani grad, kako se brani dom, kako se brani domovina. Ljudi koji su mnogi ostali u tom gradu, mnogi oni koji su dali svoj život u tom gradu, nisu živjeli u tom gradu, mnogi koji nikad neće pronaći one koji su stradali u tom gradu, neće nikad imati priliku zapaliti svijeću na grobu svojih najmilijih. Mnoge djece od 2, 3, 4 godine, što smo svjedočili, koji su stradali u tom gradu, koji su bili puni života, ljubav i želje za životom, pa se onda uvuče u čovjeka, evo, na današnji dan, na neki način izima i treba reći šta se tu može oprostiti, a šta se može zaboraviti. U povodu 29. obljetnice pada Vukovara, diljem županije, simbolično je zapaljeno 29 lampiona. Na gradskom groblju predstavnici grada Krapine obilježili su Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i žrtvu Vukovara. Uz gradonačelnika Gregurovića svijeće su zapalili njegovi zamjenici Branko Varjačić te Dragutin Kozina. Povodom Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, izaslanstvo grada Krapine, predvođeno gradonačelnikom Zoranom Gregurovićem, zapalilo je svijeće kod centralnog križa na gradskom groblju u Krapini. Gradonačelnik Gregurović istaknuo je da ove godine zbog epidemioloških razloga nisu mogućnosti obilježiti Dan sjećanja tradicionalnim okupljanjem i programom u Parku Matice Hrvatske, pa počast odaju na gradskom groblju skromno i dostojanstveno. Danas odajemo počast svim preminulim i poginulim braniteljima koji su svoj život položili na oltar domovine prilikom najveće tragedije hrvatskog naroda u novijoj povijesti. Prisjećamo se i zahvalni smo svim preživjelim braniteljima što su nam svi zajedno omogućili da danas živimo u slobodnoj Hrvatskoj. Prisjećamo se i našeg grada heroja, našeg simbola otpora Vukovara, koji je ostao stajati unutač brojnim napadima i dao do znanja da se Hrvatska ne predaje, istaknuo je gradonačelnik Zoran Gregurović.
Gradonačelnik ujedno pozvao sve građane da dan sjećanja obilježe bez okupljanja, već da zapale svijeće u svojim domovima i dostojanstveno se prisjete svih vojnika i civilnih žrtava Domovinskog rata. U Gornjoj Stubici održalo se potpisivanje ugovora o nastavku gradnje spomen hiže Rudolfa Perešina. Radi se o ugovoru vrijednom oko 1,2 milijuna kuna, kojim će se stvoriti uvjeti nužni za početak opremanja unutrašnjosti samog objekta. Prigodno uoči obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, u Gornjoj Stubici potpisani ugovor o nastavku radova na spomen hiži Rudolfa Perešina. U sufinanciranje projekta uključeni su sama općina, Krapinsko-zagorska županija, Grad Zagreb te Republika Hrvatska. Evo, danas smo to potpisali. Na neki način sam sretan zbog toga što smo uspjeli taj projekat lagano privesti kraju, da ovo što je do sada napravljeno da se ne šteti. Dakle, vidite da objekat nema krova, dakle, važno je, po meni bilo i najbitnije to zatvoriti, da imamo što je moguće manje štete i da u dogledno vrijeme, kad se osiguraju sredstva ili kad nađemo neki drugi model, da se nastavi sa izgradnjom spomen hiže. Ona je za nas važna i bitna, prvenstveno iz razloga toga, kao što je poznato, Rudolf Perešin dolazi iz ovog naselja, iz naselja Jakšinec. Ono što je važno naglasiti, a to je da zahvaljujući izgradnjem tog objekta mi ćemo biti u stanju svakodnevno govoriti o Domovinskom ratu, promovirati istinu o Domovinskom ratu, govoriti koji je bio Rudolf Perešin, govoriti koji su naši heroji Domovinskog rata. Gdje se nakon općine Gornja Stubica 2017. godine priključila i Krapinsko-zagorska županija i do sada smo sudjelovali sa 575.000 kuna iz županijskog proračuna u tu svrhu, a s time da smo već i za sljedeću godinu u proračunu osigurali dodatnih 150.000 kuna, s time da smo spremni i tu svotu novaca povećati, tako u četverokutu Ministarstvo branitelja, znači Vlada Republike Hrvatske, Grad Zagreb, općina, društvo i mi možemo zaokružiti financijsku konstrukciju ovog završnog dijela opremanja i stavljanja hiže u funkciju. Mi ćemo naravno inicirati takav sastanak i vjerujem da uz dobru volju svih aktera se to može i ostvariti, jer vjerujem da je svima u interesu da se čim prije stavlja hiža u funkciju i da mlađe generacije mogu doći posjetiti spomen hižu Rudolfa Perešina i upoznati se sa njegovim životnim putom, a vjerujem da nema praktički stanovnika u Republici Hrvatskoj koji ne zna za njegovo junačko djelo i preleta njegovog MIG-a u Klagenfurt i one njegove povijesne rečenice da on Hrvat i ne može pucati na hrvatski narod. Predsjednik društva Rudolf Perešin osvrnuo se i na idejnog začetnika samog projekta. I zapravo ideja je krenula od jednog našeg svećenika Ivana Levaka, koji je također ovdje iz Jakšinca i on je kao prvo dao sagraditi ovu kapelu Svete Katarine gdje se sad nalazimo. I njegova inicijativa bila da se za tog našeg heroja Domovinskog rata, viteza, pilota Rudolfa Perešina podigne spomen hiža kako bi ovdje čuvala evo neke vrijednosti, uspomene na njega, ali ne uspomene koje bi bile samo usmjerene prema prošlosti, nego uspomene koje će govoriti prema budućnosti. Projekt nastavka gradnje spomen hiže vrijedan je oko 1,2 milijuna kuna. Sve je teže stanje u općoj bolnici Zabok, koja je pri kraju s brojem respiratora. Krapinsko-zagorska županija nabavit će stoga dva nova respiratora te 1000 brzih testova koje će koristiti hitna na terenu, obavijestio je županijski stožer civilne zaštite. Korona sve više uzima maha, tako da se u općoj bolnici Zabok iz dana u dan traži mjesto više na respiratoru i drugim uređajima koji potpomažu disanje. 8 pacijenta je dalje na respiratoru, što je zapravo loše i zapravo smo pri kraju sa brojem respiratora i tu se stvara jedan dodatni problem, ali evo ovoga, snalazimo se iz dana u dan. Moram reći da je stanje svih pacijenata teško, mi primamo teške bolesnike. 8 pacijenata na respiratoru zahtijeva intenzivno liječenje. Tu je još 5 pacijenata koji su na potpomognutom terapijom kisikom, na high flow oxygen terapiji, na niskoinvazivnoj ventilaciji. Tako da stanje pacijenta je stvarno loše. Evo, iz toga apeliram sve da se pridržavaju mjera.
moram reći da oni pacijenti koji nisu na respiratoru, da je stanje tih isto pacijenata teško. Pacijenti su starije životne dobi i zahtijevaju terapiju kisikom. Većina tih pacijenata je nepokretnih, evo, i to je jedno upozorenje svima nama da se prije svega pridržavamo mjera. Na početku bih htio reći da su aparati za terapiju kisikom ili oni ventilatori koje smo naručili prije nekoliko dana da su već u bolnici i da su u upotrebi. Da smo danas na koordinaciji ravnatelja zdravstvenih ustanova donijeli odluku i ja sam već ju napisao i odobrio dodatna sredstva za nabavu 1000 brzih testova koje će koristiti naša hitna, o čemu je govorio ravnatelj Vančina. A isto tako sam danas potpisao odluku o nabavu još 2 respiratora za opću bolnicu Zabok, vrijednost je negdje oko 330.000 kuna, koji će stići u našu bolnicu za nekih 10 dana. Jer nakon one nabave koje smo imali u ljeto, gdje smo 2 nabavili, a 2 su došle iz donacije, u razmatranju zajedno sa ravnateljstvom bolnice došli smo do zaključka da ipak treba još dodatnih respiratora i odlučili smo se sada za kupnju 2. Tako da za sada imamo situaciju pod kontrolom. Međutim, s obzirom da dolazi zima, da nitko ne može predvidjeti što će se dogoditi, mi smo se odlučili na tu kupovinu, s time da treba reći da smo jedan već posudili u bolnicu Dubrava. Velik problem je i proboj virusa u domove za starije i nemoćne, kojih kao i korisnika u Krapinsko-zagorskoj županiji ima mnogo. Od 28 domova, u 12 domova je ušao virus. Pozitivni je 36 djelatnika u domovima u tih 12 i 114 korisnika u 12 domova je pozitivni. Nažalost, u proteklom razdobu, znači od 23. do danas 11 korisnika domova je umrlo. Trenutno je na području županije aktivno 806 slučajeva zaraze, dok je 1005 osoba u samoizolaciji. Došli smo do kraja emisije. Hvala što ste bili s nama i pratite nas ponovno sljedeće subote u 18.30, a do tada želimo vam ugodan tjedan i doviđenja.